Dobar vam dan, dragi naši mali i veliki. Vrijeme je za novo druženje uz emisiju Tko zna, zna. Zašto je lijepo i potrebno pomagati drugima? Što je sve potrebno znati kako bismo pravilno pružili prvu pomoć? Odgovore na ta, ali i brojna druga pitanja pronašli smo kod pobjednika natjecanja mladih Gradskog društva Crvenog križa Vinkovci, koje je već godinama najmasovnije natjecanje tog tipa u Hrvatskoj. Valentina, kako je počela tvoja priča u Crvenom križu? Pa moja priča je počela u petom osnovne, kada se skupljala ekipa u mojoj osnovnoj školi za Crveni križ i tako sam počela u petom i šestom razredu, sam se samo pripremala i gledala starije kako to rade, a u sedmom sam ja krenila na natjecanje, u prvom srednje sam se učlanila u mlade, u društvo tu u Crvenom križu u Vinkovcima i eto sada volontiram i natječem se i lijepo mi je. Mata, kada si se ti zašto odlučio pridružiti? Pa ja sam imao brata koji je isto tako stari od mene 3 godine. Išao je na natjecanja i bilo mi je to zanimljivo. Naravno, htio sam ja probat. U 7. razredu ja i još 2 prijatelja smo kod nastavnice Miroslave se prijavili. I eto, učili smo, odvajali smo puno vremena i osvojili smo 3. mjesto. To nas je odvelo u Italiju, tamo smo se jako zabavili i ove godine sam imao priliku ponovo se priključiti ekipi i eto, odišao sam. Je li ovo tvoja prva pobjeda? Je, 1. mjesto prvi puta, prošle godine smo bili 3., ali da, prvi put. Kakvi su dojmovi s natjecanja? Pa to bude zapravo veliko druženje. Bude puno djece, puno naših vršnjaka s kojima ćemo ići u srednju školu i tamo pokazujemo svoje znanje u ispitima i na radilištima, tamo budu prave ozljede i tako, tamo se natječemo i 1. 3. mjesta nas odvode u Italiju. Valentina, kako je točno izgledalo natjecanje ove godine? Znači, prvo je bilo otvaranje natjecanja, govori bitnih nama ljudi u Crvenom križu. I zatim smo se podijelili na osnovne i srednje škole, znači podmladak i mladež Crvenog križa. Mladi su prvo išli raditi praktični dio, znači pokazivati zapravo svoje znanje iz pružanja prve pomoći. Imali smo 2 radilišta, 2 situacije. Kakve situacije su vas zatekle? Tamo smo, znači prva situacija je bila je olu i pale su grane na jednu osobu, znači imali smo gnječne ozljede, jedna osoba nam je pala s bicikla, imala je prijelom rebara i 3. osoba je imala udar groma i znači bila nam je u besvjesnom stanju pa smo je morali staviti u stabilan bočni položaj. A 2. radilište nam je bila maturalna večer, znači situacija je bila da su se 2 djevojke napile, a 3. dječak nam je imao napad astme pa smo morali pružiti prvu pomoć. Što u tim slučajevima redom radite? Pa znači prvo osiguravamo mjesto pristupa, znači najbitnije nam je da ne naštetimo sebi i onome kome pružamo prvu pomoć. Kada smo osigurali mjesto pristupa, radimo znači primarni pregled, tada mi određujemo tko nam je najteže ozlijeđen i najteže ozlijeđenima prvima pružamo prvu pomoć. Zatim kada smo odredili, mi to zovemo trijažu, nastupamo sa neodgodivim postupcima prve pomoći, znači moja ekipa je išla pružati prvu pomoć, a ja sam zvala hitnu, obavljala sam poziv. Nakon poziva onda svi zajedno pružamo pomoć, pomažemo si, radimo kao ekipa i na kraju kada završimo s pružanjem, vođa ekipe mora još i dati svoje izvješće, znači tu su podaci svi koji obuhvaćaju situaciju, kako se dogodilo, što se dogodilo, koliko je bilo ozlijeđenih, koje su ozljede, kako smo to zbrinuli i još neki podaci koji su možda važni hitnoj od svakom od tih ozlijeđenih. U teoretskom dijelu kakva pitanja budu? Pa znači imamo 4 ispita. Prvi ispit je općenito o međunarodnom pokretu. Tu su bili neki bila su osnovna nekakva pitanja koja bi se stvarno trebala znati. Drugi ispit je bio Hrvatski Crveni križ i 3. ispit smo imali međunarodno humanitarno pravo, ljudska prava i prava djeteta. A 4. ispit, ujedno i najvažniji ispit, je bio ispit iz prve pomoći i tu su nam bila postavljena pitanja na način da
na primjer, u nekoj situaciji da se nalazimo, pa kako zbrinuti neku ozljedu ili kako postupiti u nekoj situaciji. Je li bilo teško? Pa, s obzirom da smo se mi puno pripremali i da imam podlogu od petog osnovne, nije mi bilo toliko zahtjevno, ali vjerujem da možda nekome tko se prvi put susreće s time bilo možda malo zahtjevnije. Branko, jesu li bile velike razlike između ekipa? Pa evo, zaista možemo reći, dakle, s obzirom na taj razmak u bodovima, da za ekipe osnovnih škola, tu je prva ekipa, dakle pobjednička ekipa koja je Mata naš član, Osnovna škola Zrinskih Nuštar, oni su pobjedili sa 5 bodova prednosti, znači 110 naprema 105 ispred drugoplasiranih i treće plasiranih. Jel? Drugoplasirana ekipa je bila Osnovna škola Ivana Gorana Kovačića sa 105,72, a treće plasirana Osnovna škola Vladimira Nazora sa 105,02. Znači, tu su već bile jako bliske plasirane ekipe. Dok je kod srednjih škola ove godine po prvi put treće mjesto osvojila ekipa Poljoprivredne šumarske škole. Drugo mjesto osvojila ekipa zdravstvene škole, zdravstveno-veterinarske škole dr. Andrija Štampara, a prvo mjesto osvojila ekipa gimnazije sa samo 0,59, koliko smo gledali sad, 0,59 boda prednosti ispred zdravstvene škole. Znači, tu je bilo vrlo ujednačena konkurencija. Evo, nešto malo zaostatka, znači mislim 3 boda je bila Poljoprivredna škola i onda je sljedeća bila ekipa tehničke škole. Oni se zapravo ne bore samo za prvo mjesto, nego i za treće mjesto i to je sasvim jasno kad se dođe tamo. Pa da, mislimo da je to jedna velika motivacija i evo mi od 2003. godine organiziramo, znači, za naše 3 ekipe u konkurenciji osnovnih škola, 3 prvoplasirane ekipe zajedno sa svojim mentorima i 3 prvoplasirane ekipe u konkurenciji srednjih škola i naši najaktivniji članovi kluba Mladih Crvenog križa Vinkovci putujemo svake godine na svjetski skup Mladih Crvenog križa u Solferino u Italiju, znači na mjesto gdje upravo i nastala ideja Crvenog križa nakon one bitke 1859. godine. Na tom mjestu se svake godine okupi preko 20.000 mladih iz cijeloga svijeta. Evo, mi stjecajem okolnosti uvijek budemo najbrojniji i najraspjevaniji. Jer naši, dakle, ono što je nama poanta, zapravo želimo da Crveni križ bude drugi dom mladima i da se oni tu ugodno osjećaju. I naravno da je tu više nego dobrodošla prijateljska atmosfera, pogotovo pjesma. Tako da naši cijelim putem pjevaju noseći te baklje od mjesta gdje je bila bitka kod Solferina, znači i nekih 17-18 km do Kastiljone, a preko brda i dolova, ovako to bude noseći baklje, jel, to bude jedna kao vatrena rijeka koja ide preko brda i dolova i onda kad se stigne u Kastiljone, gdje je bila prva bolnica u tamošnjoj crkvi, dakle tu se završava, tu bude vatromet i znači tu se negdje stigne oko ponoći, a kreće se oko 8 navečer, znači otprilike 4 sata hodnje u toj procesiji i onda nakon toga bude zabava, znači tu im je prilika da sretnu nekoga s Filipina, Argentine, Amerike, Rusije, Engleske, Njemačke, jel, tako da to je zaista jedan svjetski pokret, zapravo, jer Hrvatski Crveni križ je jedan od 191 člana Međunarodne federacije Crvenog križa. Mata, koja je tajna uspjeha, kako ste uspjeli ove godine pobijediti? Pa morate se dosta truditi, odlagali smo svoje vrijeme. Naravno, mi smo se i vikendima sastajali u školi, jedni druge smo zamatali, ponavljali smo povijest. I kad odvojite dosta vremena, onda imate i šansu, imate volju. Naravno, mi smo sve to radili zbog Gardelanda, ali kad se sve malo pogleda, naučite dosta toga jer se možete naći u situacijama da pomognete nekome i osjećate se bolje i tako. Valentina, koji je recept za uspjeh? Razlika je, čuli smo, bila jako mala. Da. Ja mislim da je najvažnije raditi kao ekipa i, ne znam, dugo isto priprema, treba biti svjestan u što se upuštamo, jer, ne znam, natjecanje je samo po sebi jako teško i iziskuje, kao što je Mata rekao, jako puno vremena, ali evo, ja mislim da je ključna nekakva stvar taj rad kao ekipa, jer ako netko nešto i ne zna, na kraju uvijek najbitnije da bez ikakvog srama ili, ne znam, nekakvog drugog osjećaja mi možemo reći, e, kako se ovo radi, de mi dođi pomozi, i da zapravo onda tako ispašavamo jedni druge, a i sami sebe, jer smo zapravo jedno na natjecanju. Jesi li se možda nekad već u životu našla u situaciji da si trebala pokazati naučeno znanje?
Pa nije bilo nikad nikakvih težih ozljeda. Mislim, hvala Bogu što nije bilo, ali evo uvijek su to nekakve manje ozljede, ne znam, kada se igra nogomet ili nešto tako, pa netko padne, malo ga boli zglob, ugani ili nešto tako. Tu nije bilo problema za sada kod pružanja prve pomoći, jer uvijek nastupamo bez panike. To nam je glavno načelo. Ja bih rekla da je to najvažnije načelo, da nastupimo bez panike, a onda sve kasnije dolazi postepeno. I mislim da dosta toga, ako i ne znamo u nekom trenutku pružiti kako i na koji način, da sve dolazi instinktivno kako bi mi to napravili. Tako da, eto. Učenicima je na samom početku natjecanja zapravo poručeno, ako samo jedan od njih uspije spasiti jedan život, da ste vi uspjeli. Pa da, evo, možemo zahvaliti zapravo čelnicima i grada Vinkovaca, gradonačelniku Ivanu Bosančiću i našem županu Boži Galiću, što je godinama pomažu da se naše natjecanje odvije na ovaj način kako je. Na ovom natjecanju bila je doktorica Kata Krešić kao zamjenica gradonačelnika, ali i kao liječnica i kao ravnateljica Zavoda za javno zdravstvo. S obzirom da je sama bila uključena u sve ove aktivnosti koje su bile u ovim kriznim situacijama posljednjih godina, naravno u katastrofalnoj poplavi i migrantskoj krizi, i dakle svi naši ključni sudionici u tom procesu zaštite i spašavanja, dakle županijski stožer civilne zaštite i Državna uprava za zaštitu i spašavanje, dakle vidjeli smo da jednostavno se ne može bez dobro obučenih, dobro opremljenih i spremnih volontera, naravno s jednim snažnim voljnim elementom, da bi odmah se priključili i došli pomagati ljudima u nevolji. Evo, to se najviše pokazalo zapravo i u toj kriznoj situaciji kad je bila katastrofalna poplava, znači jedna situacija koja je apsolutno sve iznenadila, niko nije mogao biti pripremljen da će se to baš na takav način dogoditi, ali kada je to nasip pukao na dva mjesta, ili kod Račinovaca i Rajeva sela, znali smo da moramo raditi evakuaciju, sve je to bilo pripremljeno, ali da će to biti baš preko 10.000 ljudi evakuirano. Neki su bili preventivno evakuirani iz mjesta gdje se očekivalo da bi se ta voda mogla dalje proširiti, ali onda smo mi znali da zapravo teret preuzimanja tih ljudi, zbrinjavanja, dolazi na područje Vinkovaca, Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci, iako je ogroman dio taj u prvim, naravno, danima podnijelo Gradsko društvo Crvenog križa Županja, ali ono je to neposredno ugroženo. I zapravo u kriznim situacijama je bitno ono susjed pomaže prvi. Mi smo onda znali da se možemo pouzdati u naše volontere, kojih je odmah, dakle, ukupno je bilo 286 volontera koji su nam se odmah javili i koji su spremno preuzeli sve one zadaće koje smo trebali odraditi kao dio sustava zaštite i spašavanja. Jednako tako i u migrantskoj krizi. Dakle, naši volonteri su danonoćno radili na zbrinjavanju tih ljudi koji su dolazili nekoliko tisuća kilometara iz udaljenih mjesta, udaljenih država, s drugog kontinenta u krajnjoj liniji, iscrpljeni koji su prolazili kroz Hrvatsku, i naravno da smo mi dali sve od sebe da bi taj prolazak kroz Hrvatsku bio i njima bezbolan, a jednako tako i za naše stanovništvo i uopće ovaj dio Hrvatske kroz kojim su oni prolazili. Mata, što bi rekao zašto je poželjno priključiti se Crvenom križu osim Gatalanda? Pa uvijek je dobro naučiti nešto novo u Crvenom križu, možete naučiti svašta. I kad vi možete pomoći nekome sa svojim znanjem ili sebi, ne daj Bože, dobro je biti pripremljen, jer ne znate nikad kako ćete se situaciji naći i uvijek možete s tim znanjem postići nešto i spasiti nekom život ili ne daj Bože sebi. Valentina? Pa ja isto mislim, slažem se sa Matom. Znači, nikad ne znamo kako ćemo se situaciji naći. Danas to mogu biti ja, sutra netko drugi, i mislim da bi svatko trebao proći barem tu nekakvu osnovnu obuku pružanja prve pomoći. Branko, kada je sljedeće međužupanijsko natjecanje na rasporedu i što ih tamo očekuje? Pa evo, znači, to je jedan ciklus natjecanja mladih Hrvatskog Crvenog križa koji počinje zapravo ovim gradskim i općinskim natjecanjima koji su održani na cijeloj Hrvatskoj sada prošlu subotu 9. ožujka. A sljedeća razina na koju idu dvije naše pobjedničke ekipe, dakle u kategoriji osnovnih škola, Osnovna škola Zrinskih Nuštar, i u kategoriji srednjih škola Gimnazija Matija Antuna Reljkovića, dolaze na međužupanijsko natjecanje koje će biti održano u Garčinu 6. travnja, i tu će sudjelovati pobjednici sa natjecanjem mladih Crvenog križa u Brodsko-posavskoj županiji, Požeško-slavonskoj, Vukovarskoj i Srijemskoj. Dakle, tu je ukupno 8 ovakvih natjecanja kao što je naše bilo. I evo, mi se nadamo da će i u toj konkurenciji 8 ekipa osnovnih i 8 ekipa srednjih škola naše ekipe imati i dalje pokazivati ovako sjajno znanje, i da će ići dalje, i da će onda ići na državno natjecanje koje će biti održano od 10. do 12. svibnja u Našicama. Valentina, Mate, jeste li spremni?
Da. Ili ćete se još pripremati? A naravno, pa sada smo si uzeli tjedan dana odmora, malo da sredimo školu i da se olakšamo što više u školi koliko možemo, a za tjedan dana opet kreću pripreme i vježbanje i eto, očekujemo to natjecanje. Hvala vam što ste nam došli u goste, bilo mi je zadovoljstvo i puno sreće na natjecanjima. Hvala. Hvala vama na podršci. Zašto od slatkiša zubi postaju crni i što bube rade u zubima, saznali smo od malaca seznalaca u dječjem vrtiću Maslačak u Županji. Molim vas da mi redom kažete kako se zovete. Ja se zovem Lana. Hrvoje se zovem. Franjo. Ja Marija. Tim. Humanovat. Lana. Dobro. Jeste li nekad... Dobro. Jeste li vi nekad bili na pijaci? Tko je bio na pijaci? Svi ste bili. Što ste tamo radili? Lana, što si radila na pijaci? Ne možeš se sad sjetiti. Hrvoje, ti? Pa nešto sam kupovao. Ja nešto. Ja, moja kuća živi pred pijacom. Kuća živi pred pijacom. I moja. Mi nismo u kući na gustavnom. Mi i nas dvije smo susjede. Da. Što ste radili na pijaci? Što se tamo sve može kupiti? Povrće i voće. Što još? Ja sa mamom kupujem mješnjake. Tko sve može ići na pijacu? Tko smije ići na pijacu? Ja uvijek budem na pijaci. Kad ideš? Sa mamom. Kojim danima, znaš li možda? Proljeće. Proljeće, dobro. Tko još? Isto u proljeće. Idem na pijacu. Ja idem i na ljeto i na proljeće. Smiju li i mali i odrasli ljudi ići na pijacu? Ja nikad idem sam. Sam ideš na pijacu? Zašto? Pa kad me mama pustim, pitan je, smijem ići. Može li se recimo na pijaci naći, pronaći da kupimo riba, mlijeko, majice i takve stvari? Tko misli? Ja sam ti za maškare bio sleš. Gdje si pronašao masku? Jesi li možda pronašao masku na pijaci ili si negdje drugdje kupio? Imam ju. Neko mi je donio šešir i dobio sam sve. A možemo pronaći maske za maškare, maske, bali poklade na pijaci? Ha? Jel netko vidio maske na pijaci? Ano što, ja sam dobila puno dija, neko mi je dao od tatina prijateljica. Što je to tržnica? Ja znam, ja živim pred njom. Što je tržnica? Tamo gdje su kameni stolovi i onda ljudi poberu to iz svog vrta i onda im mi dajemo novce. Reci pravi. Mi ja ne znam kako je tu napravio od drveta. Ali na tržnici jesu stvarno kameni stolovi, dobro je rekla. A je li onda to tržnica ili pijaca? Kako se to zove? Oboje. Skraćeno je pijaca, a duže je tržnica. A kako P, I, J, A, C, A? T, R, Ž, N, I, C, A. Nije baš nešto previše skraćeno sad kad smo izbrojali. Da, istina. Koja je onda razlika između pijace i tržnice? Ali ima neka razlika? Ima. Koja? Jer nemaju ista slova. Bravo, Mija. Recite mi, koja je to zdrava hrana? Tko zna? Što kažu roditelji kod kuće kad nešto moramo zdravo jesti? Što je to? Povrće i voće. Dobro. Što još? Jagode, bundeve,
kukuruse. Je, sve je to zdravo. Što još? I luk, i salata, i mrekve. I salata, i kupus. Paradajz. Banane. Jel jedete vi sve to što je zdravo? Da. Tko jede zdravu hranu? O, svi. A tko jede, otkrite mi tajnu, tko jede nezdravu hranu? Ja jedem meso. Meso je zdravo. I ja. Što je, što je ono što je nezdravo? Što kažu? Slatkiši i punjeni bomboni. Što je još nezdravo osim toga? Tko je nekad jeo slatkiše i punjene bombone možda? Ha? Što se događa ako jedemo slatkiše ili punjene bombone? Zašto je... crni zubi. A zašto je to nezdrava hrana? Zato ima šećer u sebi. I znači to uopće ne smijemo jesti? Da. Ali vi znate gdje u vašoj kući ili stanu stoje slatkiši? Da. Moji stoje gore na odmaru. Špinat. To je zdravo. Da. Ja isto jedem špinat. I ja. Mija, gdje stoje tvoje slatkiši? Moji stoje tamo gore na polici pored frižidera i onda mame mi do kuće i svaki pojedem po jedan. Tako i ja radim. Samo što moji su u... Gdje se nam? Jednom malom. A roditelji nekad sakriju od vas te slatkiše? Ja. Od mami kad ja idem jedan dnevno. Čiji sakriju? Čiji su roditelji sakrali slatkiše? Zašto? Meni ne kupe. Zato se meni pokvarili zubi. Hrvoje, ti tvoj ne kupe? Da, ne kupe. Možda zato što je to nezdravo? Po nezdravo je. Vjerojatno. Koliko smijemo slatkiša dnevno, recimo, pojesti? Po jedan. Čekajte redom. Po jedan. Zašto samo? Tko misli da smijemo više? Jana. Ili preslatko. Zato smijemo samo po jedan. A koliko recimo smijemo banana pojesti dnevno? Jednu. Tri. Zašto tri? Ja mislim da imaju 10 vitamina. 10 vitamina banane imaju. I, a naranđe imaju 9. Mama mi je rekla. Svi ste mi rekli da nekad... jedete slatkiše, malo uzmete bombona, čokolade ili nečeg drugog, jel onda idete redovno kod zubara? Da. Tko ide redovno kod zubara? Koliko često idete? Ja sam nekad išla kod mene zubariše. A koliko često? Kad si zadnji put bila kod zubara? Ne sjećam se. Ja sam morala ići iz zubara da izvadim bube. Bube? U zubima su bile? Da. Što su radile? Pa tijeli su mi rodit bebe. Rodit bebe? Da. Mm-hmm. I što je zubarica rekla? Ne, vidi sveće. Pa... Se sjećaš? Ne sjećaš. Ne možeš se sad sjetiti. Uglavnom, buba više nema, je li tako? Ima samo jednu. Mm-hmm. Što radi ona? Ne znam nije što radi više. Ona se dobro sakrila, je li tako? Zubarica ne može doći do nje. Pa može. A mene boli zubi zbog nje. Od bube bole zubi? Aha, kako se zovu te tvoje bube koje imaš? Ne sjećam se. Ne možeš se sjetiti. Koliko često ideš kod zubara? Ozbiljno dva puta. Uh-huh. Ja idem kod zubara da mi prebroji zube i da ja umirem od smijeha. Koliko zubi imamo u ustima? 10. Mi djeca imamo 10, a 10 i 10 je 20. A veliki imaju po 20, a to znači 40. Veliki imaju 40. Gore i dolje po 20, jel' tako? 1, 4, 0. Jel' toliko zubi imamo u ustima? Ne. Ali svi imamo isto zubi, jel' vi svi imate kad ste mali isto zubi u ustima? Da. Samo ja imam razdvojene. To će se popraviti dok narasteš. A kako onda koji oni više, ona djeca koja više jedu slatkiše, koliko oni imaju zubi? Malo. Koliko? Malo. Malo. Otprilike koji je to broj?
Kako ih Franja nema? Nula. Koliko? Nula. Da, nemam dva. Jedan. Mijako... Ja znam koliko ja i mama. Ja mislim da je više od 20. Mija je rekla da morate sada imati 20. Koliko puno zubi. To znači da jedeš jako zdravu hranu i da redovno ideš kod zubara. A ja jedem mrkne. Puno su veće od brokule. Molim vas, kad dođete kući da s roditeljima prebrojite vaše zube, rekli ste mi da vi morate imati 20 ukupno, 10 gore i 10 dolje. I onda da prebrojite s njima i njihove zube, rekli ste da oni moraju imati 40, jel' tako? 20 gore i 20 dolje. Pa kad se sljedeći put vidimo, da mi kažete koliko roditelji imaju zubi, može? Da. Hvala vam, bili ste odlični, dajte 5 za kraj. Opa! Talentirani Noel Kukuruzović godinama svira tamburu, koja mu je omiljeni instrument. Duša Bečarska Noelova je najdraža tamburaška pjesma. Ali kako započinje tvoja tamburaška, odnosno glazbena priča? Prvo sam počeo svirati u Kudu Nuštru i nakon toga sam se upisao u glazbenu školu. Zašto si izabrao baš tamburu?
Pa to je instrument koji sam prvi počeo svirati, najzanimljiviji mi je bio za sviranje. Ideš u glazbenu školu, koliko često i koliko često vježbaš i mimo glazbene škole? Pa idem dva put tjedno u glazbenu školu, a vježbam svaki dan. Kako ukomponiraš sve svoje obaveze koje imaš? Pa idem u glazbenu školu, idem u KUD i pa ako sve dobro isplaniram, sve se stigne. Ko su ti glazbeni uzori? Pa najveći glazbeni uzor je meni moj nastavnik, da sviram kao on i to je to. Što slušaš u slobodno vrijeme? Slušam tamburaše i skladbe koje planiram svirati i to je to. Koji ti je najdraži tamburaški sastav, koja ti je najdraža slavonska tamburaška pjesma? Pa najdraži sastav su mi slavonske lole, a njihova pjesma najdraža mi je Duša Bečarska. I... Zašto baš slavonske lole? Pa njihove pjesme mi se najviše sviđaju. Što ti slušaš u slobodno vrijeme? Pa ja slušam slavonske lole i Škoru još usta. Nedavno si se vratio sa jednog zapaženog natjecanja. Da, bio sam na regionalnom natjecanju u Požegi i osvojio sam prvu nagradu. Ali to nije jedino natjecanje na kojem si osvojio zapažen rezultat. Da, bio sam prošle godine isto u Požegi na međunarodnom natjecanju. To isto bila prva nagrada, prije dvije godine sam isto tako prošao na državno natjecanje. Kako vidiš svoju budućnost? Pa nadam se sad upisati srednju glazbu, završiti i upisati akademiju u Osijeku. Hvala ti na razgovoru i želimo ti puno sreće u toj budućnosti. Hvala vam. Hvala vam na pozornosti. S vama se družimo ponovno u sljedeću subotu. A do tada, bog!